Mahdijev manifest, kojeg je napisao Kaim svetog ukućanstva Ale Muhamed Aba al-Sadik, mir je na njega. Vjerujemo da se 3 kriterija odnose na svakog božanstveno imenovanog proroka, poslanika, sudiju, kralja i imama od vremena Adama do danas. Vjerujemo da je Adam napisao svoju volju spominjući imena svih božanstveno imenovanih nasljednika do Nuha. To je zbog toga jer je Adam došao s prvom zakletvom od Boga, prvom zakonodavačkom praksom i zakonom od Boga, te prvom serijom vjerskih zakona. Svi nasljednici od Adama do Nuha su slijedili zakon i put Adama. U nekom trenutku ljudi su prekršili savjest koju je ustanovio Adam i oni su doživjeli Božji gnjev i bili su uništeni poplavom. Noe je ustanovio drugi savjest nakon toga i donio novu zakonodavnu praksu i zakon, te je prije smrti napisao svoj testament spominjući imena svih svojih nasljednika do Abrahama, mir je na njega. Iste stvari su se dogodile, a svi oni između Nuha i Abrahama su slijedili zakon i put Nuha, sve do trenutka kada su ljudi prekršili drugu zakletvu i kada se je kazna spustila na njih, i ovog puta kao zbrka jezika. Abraham je ustanovio treću zakletvu, te je došao s novim zakonom i zakonodavnom praksom i spomenuo je svoje nasljednike do Mojsija. Iste stvari su se dogodile i povijest se ponovila, a čovječanstvo je prekršilo savjest sa Bogom i došla je kazna. Mojsije je ustanovio 4. savjez i prije smrti je napisao testament u kojem je napisao imena svih svojih nasljednika od Jošue do Isusa. Iste stvari su se dogodile i Isus je došao s 5. savjezom i novim zakonom i napisao je svoju volju i spomenuo sve nasljednike između sebe i Muhameda, mir je sa njim i sa njegovim svetim ukućanstvom. Iste stvari su se dogodile i onda je poslat Muhamed sa 6. savjezom i novim zakonom i pravilima. Iste stvari su se dogodile, a muslimanski narod je prekršio 6. savjez kroz ubojstvo obitelji Muhameda i eliminaciju i zatvaranje svih božanstveno imenovanih vođa spomenutih u njegovom testamentu. Muslimani su doživjeli Božji gnjev i kazna je pala na njih. Još jedna kazna će pasti na njih zbog njihovih prekršaja protiv Boga, kroz njihovu opresiju nad Muhamedom i njegovim ukućanstvom. I Mahdi je poslan sa 7. savjezom i pozivom. To je jasno u pričama o njemu koje kažu da će u vremenu Mahdija Islam biti izgubljen, a najgori od svih bi bili učenjaci i jurisprudenti, a Mahdi ili Kaim će doći sa novim pravilima i novom knjigom. Al-Kafi, Šejk Al-Kulajni, knjiga 8, stranica 308, knjiga Al-Gajba Al-Numani, knjiga 1, stranica 236. Drugo poglavlje Mahdijevog manifesta, kojeg je napisao Kaim Aba al-Sadik, mir je na njega,